gospođu Kekin, osobito su razbjesnila sredstva koje smo dobili za temu epidemije transeksualizma u Hrvatskoj i svijetu. Tema porasta mladih ljudi, maloljetnika koji se izjašnjavaju kao transrodni je izuzetno važna tema i u svijetu i u Hrvatskoj. Svi britanski i svjetski mediji već mjesecima pišu o zatvaranju najpoznatije i najveće klinike za rodnu disforiju Tavistock zbog načina na koji su postavljali dijagnoze transrodnosti u maloljetnika. Isto tako, prije nekoliko tjedana škotska je premijerka morala dati ostavku, uglavnom zbog zakona o promjeni spola koji je ona donijela njezina stranka, koji je omogućio silovatelju, dvostrukom silovatelju da se izjasni kao žena i koji je zbog toga završio u ženskom zatvoru.